Draga braćo svećenici, poštovana obitelj našega domisnika, njegove roditelje majka Mirjana Otacijevo, sestra braća Mari i Tanja Ivane. Prvi puta pristupaš u dan Gospodin, da zajedniš u nas od sada tri kolega svećenika, prikažeš Gospodin najveću molitvu crkve, spasi Bog te požive, blagoslovio, nikad ne požalim Bogu što si izabrao budi sveta kao svećenik. Dobrodošao u Gospodinu svijetu. U ime Oca i Sina, Svetoga. Amen. Milost Gospodina našeg Isusa Krista i ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, počinjući i slavljenje spomena Gospodnjeg, ispitajmo savjest i priznajmo svoje grijehe da mogemo proslaviti ova sveta tajnstva. Da ćete spoznati da sam ja Gospodin, Bog vaš.
molio za sve naše drage pokojne, naše poginule branitelje, za sve vas ovdje žive, sve iz ove Skopljanske doline koji su rasuti u cijelom svijetu za sve Hrvate. Evo za vas sam prikazao svijetu Isu. Hvala dragom Bogu za sve vas što vas ima. Hvala moje obitelji i vrti koji mi je dao. Nisam je bivao sa zadovoljen tom. Ovo je mi je dao. Hvala svima vama, ja ne znam, malo je reći možda hvala. Svi ste se trudili. Kad sam zvao župnike, vidio sam ili ja mogu imati plaku Isu, naravno ne samo kada ih se riješili, tako je bilo. Zato se zastavili svi vi, župnici, naravno, hvala za to mi učinu potvijede, hvala svim svećenicima, svima vama od zbora, i najmlađi koji su ne imali, uče sam ih bili po cijele dane ovih dana, a ništa su zore rade, nekako je već došli krema. Zbora onima koji su sve ovo donijeli, pripremili, ne znam, ne mogu navesti pojedince, nekoga ću preskočiti. Svima malo koji ste pripremili, koji ste ovo uzeli, što bi ovo slavni, cijelo slavni, nakon ovoga. Vi ste sve ovo donijeli, vidi malo s ovoj pojedini poslije da odnosanje. Tako da vas tako mnoge mise, sve pozivam, svi koji su se pripremili, će se nakon priključiti Isusu dođu na Isu, da dođe da bude odrušava, da bi će nastavak, ne znam dok da bi će te koja se nadam. Tako da sve pozivam. Ja da ne zaboravim, rekao mi je bilo da kažem da je sutra misa, 17 sati nagrožu za vas, evo opet ću ja imati, imam slučaj, evo opet, dobi se pozivam sve. Za kraj, kako ja sam završio, više imam svoje, za kraj sam opozvao najmlađu članicu, kako bi rekao, malo i nekada bi imao malo se već narasla, kao najmlađu član naše čitave rodine obitelji,
Bože, blagoslovi nas, sve ovdje okupljene, one koji su ovo pripremili, one koji su ovo pripremili i ovo jelo koje ćemo blagovat, po Kristu gospodinu našem, amen. Pokoj za sve preminule, pokoj vječni daruj im gospodine, to je vječni svijet. Počivali u miru Božijem, amen. Duha svijeta. Možete ostati, sad će himna Hrvatska, možete na nogama ostati. I mi ćemo. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila. Si
planina. Ceci, dravo, savo, teci, niti duna. Službeno svećeničkom djelovanju nalaziš Gospodina i otkrivaš njegovu ljubav, kao što bi rekao drugi Vatikanski sabor, pastirsku ljubav. Tvoja riječ, dragi Anto, bude dovoljno svjetla da otopi kamen najcrnije noći kod svakog čovjeka. Neka tvoja riječ, dragi Ante, dovoljno bude snažna da svježa stigne ono kraj pustinje. Želim ti puno dobra u tvom svećeničkom životu i radu. Želim ti da budeš ostvarenje i ovih ostvarenja i osvjedočenja. Ovo sam ja govorio u ime nas svećenika ove bogojanske dekanije. Evo izgleda sam ja jedini župnik. Jesam? Jes, ti još na papir. Jesam izgleda. Još malo na papiru, jel tako? Ja sam trajan. Ti si trajan. Evo, to do mene. Čestitam ti, Ante, i žive kad Bog radi čuje. To što je on tada govorio i to sjeme koje je on posijao u ovoj župi na vječujuće evanđelje, da je plod sad ovdje u našim antikama. On je toga posijao, zalijevao, molio Boga i vidite kako je to niklo. Nakon toliko godina posijano je niklo i donijelo svoje plodne. Vi, vladi, nisi stavio se u crti. Hvala ti puno, evo to je promocija i ovdje župa na mjestu iz toga se vrine. Evo još žarku puno hvala, što Bog da nisu se ovdje vidjeti. Kako dođeš vratom na župu crne, kao što su bili do sada, u novom župi će biti još bolji. A to nisu biti bolji zovak se vrine. Evo još žalo, hvala i uđa. Ne dajmo za mikrofon. Stara što je stekao ovaj 60. Hvala na Bogu, hvala Mariju i članima što nam svješću na te svješćom kasla, oka i oka i polske crku. Hvala za tim što je došlo djela tamo, jer sam su postoje. Hvala Srikan. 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 Hvala Srikan. Bilo rado Srikan. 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 Hvala svima neka se niko ne ljubi, svima znanima i ne znanima, koji će još u pola. Kada je bilo je kada je bilo je kada je bilo je kada je bilo je. Šta je sa Hristom, šta je sa svetom? To mi je njom pojem. I kada ti mi kupi sve krvu, onda mi ne je mjesta. Kada ti mi djema sve krve nije ovo. I što kažem baka je ovo. Ja kažem baka je moli, ali manje te rađe u nas. I hvala za ovakvog vrata koji je odnosan na svoju glupu. Voli svoje zvuku i uvijek je ovdje.
životu puno trenutaka milosnog nemira. Koliko je to bosansko sjeme jako, da ga ni paška bura, ni paška sol nisu dotukle, nego da ga je vjera u Boga ponos za hrvatski narod. Ja ću te pitati.
cijelo.